Zdravo svima, danas ćemo naučiti kako formiramo množinu oblika turskih riječi. Počnimo. Rekli smo da turski sufiksi imaju ili dva ili četiri izbora prema posljednjem samoglasniku. Postoje dva sufiksa množine, pa množinski sufiksi ovise o obliku dvaju izbora. Ti sufiksi su ler. To znači da ako je posljednji samoglasnik riječi a, i, o, u, tada bismo trebali odabrati lar, jer lar ima samoglasnik a. A je u ovoj grupi. S druge strane, ler se koristi kada je zadnji samoglasnik e. E, i, ö. Ler se koristi kada je zadnji samoglasnik e, i, ö. Pogledajmo nekoliko primjera. Duvar. Duvar znači zid. Posljednji samoglasnik je a. Sufiks je lar. Duvarlar znači zidovi. Fırın znači rerna. Posljednji samoglasnik je ı. Sufiks je lar. Fırınlar znači rerne. Kamyon znači kamyon. Posljednji samoglasnik je o. Sufiks je lar. Kamyoni. Kamyonlar znači kamyoni. Yolcu znači putnik. Posljednji samoglasnik je u. Sufiks je lar. Yolcular. Yolcular znači putnici. Tren. Tren znači voz. Posljednji samoglasnik je e. Trenler. Sufiks je ler. Trenler znači vozovi. Gemi. Gemi znači brod. Posljednji samoglasnik je i. Sufiks je ler. Gemiler znači brodovi. Antrenör. Antrenör znači trener. Posljednji samoglasnik je ö. Sufiks je ler. Antrenörler znači treneri. Köprü znači most. Posljednji samoglasnik je ü. Sufiks je ler. Köprüler znači mostovi.